zaposlenih. Mi ćemo zapošljavanje u državnoj upravi provoditi po onom načelu koje sam spomenula, znači koji je u našem programu gospodarskog oporavka, 2 za 1, vodeći računa o stručnjaci, a sjetite se, zahtjeva tada, vraćam se na 2009. zahtjeva ultimativnih vladi, otpustite, sjećam se jedne naslovnice jednih visokotiražnih dnevnih novina, naslovnice, ona nema, to jest ja, nema hrabrosti otpustiti 70.000 ljudi zaposlenih u državnoj upravi. A svi koji nešto znaju o državnoj upravi znaju da ni izdaleka toliko ljudi nije zaposleno u državnoj upravi. Dakle, nastojalo se i tada, kao i s ovim naslovnicama, smanjit će se drastično mirovine braniteljima, nastojalo se tada usmjeriti pozornost javnosti na nešto što je apsolutno nebitno, nevažno i što nije istinito. Tako da možete reći svojim kolegama, oni koji dobro, koji stručno, koji ustrajno rade svoj posao, imat će i dalje osobito poštovanje Vlade Republike Hrvatske i nema straha od otpuštanja i nema straha za egzistenciju, budućnost vaših obitelji i vaše djece.